Prosvjed u povijesti Srbije koji se u posljednjih pola sata pretvorio u masovne nerede u Beogradu je Josip Šarić. Josipe, u Beogradu je napadnuto hrvatsko veleposlanstvo i spaljena hrvatska zastava, gori i u blizini američke ambasade koja je također napadnuta. Što se trenutačno događa? Pa dakle, Đurice, prije nekih pola sata kada je se masa odavde ispred Skupštine počela razilaziti i kretati prema hramu Svetog Save gdje je molitva, odvojila se jedna grupa od oko 500 do 1000 ljudi koja je krenula prema ambasadama. Hrvatska ambasada je 100 metara od američke ambasade. Oni su prvo pokušali ući unutra, kada to nisu uspjeli, razbili su prozore, skinuli su grb, vukli ga po podu i zapalili su zastavu. Nakon toga su se okrenuli prema američkoj ambasadi koju su na kraju, kako čujem, uspjeli zapaliti. Gori jedna zgrada pored američke ambasade i gori jedna zgrada pored hrvatske ambasade, ali hrvatska ambasada za sada nije zapaljena. Prije nekakvih 10-ak minuta došlo je par tisuća specijalaca, oni su bacili suzavac i krenuli su u čišćenje ulice Kneza Miloša u kojoj se to sve događa. Kako čujem, situacija trenutno se smiruje. Bilo je pucnjave, ne znam je li iko ranjen, ali svi djelatnici hrvatskog veleposlanstva su dobro, oni su evakuirani nekoliko sati prije nego što je počeo ovaj skup ovdje. A sam skup miting, dakle, koji je se ovdje održavao, protekao je mirnije, puno mirnije nego što je bilo najavljivano, nije bilo ni toliko ljudi, prema nekim procjenama 300 do 400 tisuća ljudi. Uglavnom čule su se iste poruke: Kosovo je Srbija, nikada nećemo odustati od Kosova, između Europske unije i Kosova biramo Kosovo i slično. No međutim, kažem, stvarno je teško prognozirati što će se desiti kad je i sam Tomislav Nikolić u današnjem govoru rekao da su 2 dana tugovali, 3. dan spalili punktove na Kosovu, 4. dan miting i 5. dan je ostavio otvorenim. Što je on pod tim mislio, vidjet će se ovih dana.